Poštovani gledatelji, sretna vam i blagoslovljena nova 2016. godina. Želimo vam puno vjere, ufanja i ljubavi, obilje milosti, mudrosti i predanja Bogu. Želimo vam puno zdravlja, veselja, mira i svega obilja. Na drugu nedjelju po Božiću srdačno vas pozdravljamo iz Ludbrega i župne crkve Presvetoga Trojstva. U godini milosrđa ova je crkva kao i Ludbreško svetište pred dragocjene krvi Kristove proglašena jubilejskom ili oprosnom crkvom Varaždinske biskupije, mjestom gdje se može dobiti jubilejski oprost. Uz nju to su i Varaždinska katedrala, zatim župna crkva u Molvama, zatim Lepoglavska župna crkva i kapela Blaženog Alojzija Stepinca u Kaznionici u Lepoglavi i kapela Šenstadskog svetišta u Maloj Subotici. Evo, dragi gledatelji, novu kalendarsku građansku godinu naših TV prijenosa misa želimo započeti upravo iz milosnoga mjesta, a to se svakako može reći za Ludbreg, koji je postao nadaleko poznat, glasovit po svom čudu ukazanja krvi Kristove 1411. godine u kapelici dvorca Bačani. Inače, ampulica relikvija krvi Kristove, koja se svake godine nosi u procesiji prve rujanske ili svete nedjelje do prostora zavjetne kapele, odnosno svetišta, čuva se u ovoj crkvi, desno od oltara u zidu, gledajući s naše točke gledišta. Sada je zaklanja božićno drvce. U Ludbreškoj su crkvi, usuđujem se reći, postavljene zasigurno jedno od najljepših jaslica ovoga kraja i šire, za što je zaslužan Čiril Višnjić iz Varaždina, njihov autor. Euharistijsko slavlje predvodit će monsignor Josip Đurkan, župnik župe Presvetoga Trojstva i čuvar svetišta predragocjene krvi Kristove. U koncelebraciji su župni vikari, velečasni Silvio Koščak i velečasni Kristijan Kuhar. Na misi će pjevati mješoviti župni zbor, predvođen maestrom Antunom Krančecom. Za orgljama je sestra milosrdnica Kristina Cenkovčan. Čućemo i zbor mladih Trinitas, kojeg vodi Petar Mihin. Sintesajzer će svirati Silvija Novak, akustičnu gitaru Petar Mihin, bas gitaru Edi Vugrinec i flautu Marta Mihin. Neke od božićnih pjesama brzo ćete, dragi gledatelji, prepoznati, a neke će vam, vjerujem, biti novost, otkriće. Odvešće nas u neka stara vremena ovdašnjeg božićevanja. Reći ćemo još i to, neka milost Božja ovdje provre, prostruji, poteče u vaše domove i srca, neka ih natapa cijele godine i neka nikada ne presuši. Ulazna je pjesma Veseli se ljudstvo grešno. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Otca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. Srdačno vas pozdravljam, draga braćo i sestre, vas
ovdje sabrane u ovom starodrevnom domu Božjemu, i sve vas koji nas gledate i slušate preko Hrvatske radiotelevizije, napose vas starci, bolesni, nemoćni, svi koji ste po bolnicama, staračkim domovima. U ovoj Euharistiji Isus Krist svojom božanskom ljubavlju, onom istom koja ga je dovela u štalicu, a potom na križ, želi sve nas zagrliti, okrijepiti, osnažiti. A osobito vas, patnici, koji podnosite najteže terete života, starci, bolesnici, zatvorenici, koji se nalazite po kućama i domovima kako bi lakše nosili svoje životno breme. Na početku ovog slavlja izbacimo iz svoje srdaca zlo što smeta prijateljstvo s Isusom. Pokajmo se za svoje grijehe i propuste. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braću, da sagriješi vrlo mnogo, mišlju, riječu, dijelom i propustom. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas za djevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo, da se molite za me Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni.
se. Svemogući vječni Bože, Ti prosvjetljuješ sve koji u Te vjeruju. Ispuni čitav svijet svojom slavom i jasno se očituj svim narodima. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige Sirahove. Mudrost se sama slavi i u Bogu se časti. I sred puka svog se hvali. Usta svoja otvara u zboru Svevišnjeg i pred njegovom se moći proslavlja. Posred naroda se svog uzvisuje i u punom svetom zboru pobuđuje divljenje. I u mnoštvu izabranika ima hvalu. I među blagoslovljenima ona se sama ovako blagoslivlje. Zapovjedi mi Stvoritelj sviju stvari i koji me stvori. Odredi mjesto za šator moj i reče: nastani se u Jakovu i uđi u baštinu Izraelu. Prije vjekova od iskona on me stvorio i neću prestati dovijeka. Pred njim sam služila u svetom šatoru i potom se nastanila na Sionu. Dao mi je tako spokoj u milome gradu i vlast mi je u Jeruzalemu. Tako se ukorijenih u slavnom narodu, na djelu Gospodnjem, u baštini njegovoj i u punom zboru svetih moj je boravak. Riječ Gospodnja. My
Čitanje poslanice Svetoga Pavla apostola Efežanima. Blagoslovljen Bog i Otac Gospodina našega Isusa Krista, On koji nas blagoslovi svakim blagoslovom duhovnim u nebesima u Isusu Kristu. Tako u njemu na sebi izabra prije postanka svijeta da budemo sveti i bez mana pred njim. U ljubavi nas predodredi za posljedstvo za sebe, po Isusu Kristu, dobrohutnošću svoje volje, na hvalu slave svoje milosti, njome nas zamilova u ljubljenome. Zato i ja, otkad sam čuo za vašu vjeru u Gospodinu Isusu i za ljubav prema svima svetima, ne prestajem zahvaljivati za vas i sjećati vas se u svojim molitvama. Bog, Gospodina našega Isusa Krista, Otac slave, dao vam duha mudrosti i objave koje ćete ga spoznati, prosvjetlio vam oči srca da upoznate koje li nade u pozivu njegovu, koje li bogate slave u baštini njegovoj među svetima. Riječ Gospodnja. Gospodin s vama. Početak Svetog Evanđelja po Ivanu. U početku bijaše riječ, i riječ bijaše u Boga, i riječ bijaše Bog. Ona bijaše u početku u Boga. Sve postade po njoj, i bez nje ne postade ništa. Svemu što postade u njoj bijaše život, i život bijaše ljudima svjetlo. I svjetlo u tami svijetli, i tama ga ne obuze. Svjetlo istinsko koje prosvjetljuje svakog čovjeka dođe na svijet. Bijaše na svijetu i svijet po njemu posta i svijet ga ne upozna. K svojima dođe i njegovi ga ne primiše. A onima koji ga primiše podade moć da postanu djeca Božja. Onima koji vjeruju u njegovo ime, koji su rođeni ne od krvi, ni od volje tjelesne, ni od volje muževlje, nego od Boga. I riječ tijelom postade i nastani se među nama, i vidja smo slavu njegovu, slavu koju ima kao jedinorođenac od Oca, pun milosti i istine. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste.
Draga braćo i sestre, dragi Kristovi poklonici, sabrani danas ovdje u ovom starodrevnom hramu Božjemu i vi koji nas pratite preko Hrvatske televizije, poštovani bolesnici, starci i svi do koji dopire ovaj glas i slika. Proslov Ivanova evanđelja, hvalospjev je Božjoj riječi, drugoj božanskoj osobi presvetoga trojstva, koja je potom u Bibliji zapisana i konačno utjelovljena u Isusu Kristu. Ovaj hvalospjev veliko je bogatstvo i jedan od najljepših svetopisanskih izričaja. Ovom proslovu zavide filozofi koji žele pod svaku cijenu svojim mislima izraziti mudrost prošlih, sadašnjih i budućih naraštaja kako bi pred ljudima opravdali naslov da su mudraci. Zatim pjesnici koji ponavljanjem riječi žele izraziti bogatstvo, čast, misli kako bi nedogled odjekivale njima u čast i spomen. Potom glazbenici koji traže nadahnuće za stvaranje glazbenih dijela. Ove evanđeoske riječi prije svega odzvanjaju u srcima vjernih ljudi koji teže za srećom i vječnošću. To je riječ po kojoj je sve stvoreno, a stvoreno je sve za čovjeka. Stvoritelj je čovjeku kao kruni stvorenja povjerio ovu zemlju, rekavši mu budi svemu gospodar. Ovaj je svijet, dakle, djelo Božjeg stvaranja, ali to djelo stvoritelj predaje svome stvorenju, čovjeku, na usavršavanje i upravljanje. Bog osposobljava čovjeka i daje mu veliki dar, razum. Tim je darom čovjek osposobljen da svijet izgrađuje, usavršava. No razum se kao svjetiljka može i ugasiti, izopačiti, iskvariti, pogotovo ako čovjek čini pogrešku na pogrešku, grijeh na grijeh. Tako je čovjek postupao po svom razumu, ali imamo dosta primjera kako čovjek kao razumno biće postupa i protivno svom razumu, dakle nerazumno. Čitamo u Svetom pismu kako je Bog svom čovječanstvu dao drugi dar, svoju objavu, svoju riječ, koju je ljudima slao preko pravednika i proroka Staroga Zavjeta. Ta je riječ koja je od vijeka, koja je vječna, čija poruka ne nestaje, njezina snaga ne sahne, njena obećanja ne gube snagu, njezina ljubav ne slabi. I ta riječ govori o sebi, govori o nama ljudima i o tome što joj mi značimo i što ona znači nama. Ta nam riječ donosi u naše živote mudrost, ljubav i istinu. Ispunja sav svijet i sve stvoreno i sva stvorenja koja su izišla iz njezine zamisli. Opominjući ljude svojom riječju, Bog je vodio čovječanstvo, a posebno odabrani svoj narod izraelski, koji je živio među neznabožačkim narodima. Vođen Božjom riječju
narod se Božji očuvao od klanjanja idolima i sebi sačuvao Božju riječ. Mudro je slijedio njezin zov, čuvajući obećanje. I na koncu vremena Bog šalje i treći najveći dar čovječanstvu, svoju utjelovljenu riječ, Sina svoga, samu mudrost Božju. Isus Krist jest vječna Božja riječ. Nastanio se među nama, prihvatio je ovo zemaljsko postojanje, uzeo je ljudsko tijelo i postao nama sličan u svemu osim u grijehu. Ništa ljudsko nije odbacio osim zloće grijeha, koji je svojom spasiteljskom snagom i pobjedio. Starozavjetna poruka da je čovjek stvoren na Božju sliku dopunjaju riječi i sve je bilo dobro. Novozavjetnu poruku oboje potvrđuje riječima da je riječ tijelom postala, da je postao Bog čovjekom. Poistovjetio se sa svakim čovjekom kako bi se svatko od nas mogao poistovjetiti s njime. Utjelovljeni Sin Božji nije samo ljudima govorio pravu riječ, pravu mudrost, nego je pokazivao svojim primjerom kako bi čovjek trebao živjeti na zemlji da bi ovaj Božji svijet mogao dograđivati. Svijetom je prošao čineći dobro. Isus potvrđuje svoju nazočnost u svakom čovjeku kada se usporedio s gladnima, žednima, bolesnima, zapuštenima. To od tada vrijedi i za naš odnos prema drugim ljudima, odnos drugih prema nama. Među nama su svakodnevno oni koji očekuju od nas lijepu riječ i savjet i pomoć i oproštenje i smiješak i blagi pogled. Životna je mudrost prepoznati u znakovima i događajima da Bog živi među nama. Ako Bog živi među nama, živi također i u nama. Da nas nadahnjuje kako bi valjalo ispravno živjeti. Božićni nas blagdani pobuđuju da doživimo Božju blizinu i mudrost, koju blagdanska raspoloženja, ove lijepe hrvatske božićne pjesme i molitve podupiru. Nemojmo zanemariti te trenutke, ali i drugima preporučimo. Novorođeni nas iz jaslica poziva da milosrdnom ljubavlju upravljamo svoja djela i postupke. Odrecimo se postupaka koji se ne temelje na milosrdnosti, te vjernim življenjem učinimo svoje srce dostojnim hramom Božjega života. Neka vas, braćo i sestre, vodi Duh Božji da djelima pronosite u životu radost Božića. Amen. Ispovedimo svoju vjeru. Vjerujem u jednoga Boga, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Otca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istobitna s Otcem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi, radi našega spasenja, sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom. Raste također za nas pod Poncijem Pilatom,
mučen i pokopan, i uskrsnuo treći dan po Svetom pismu, i uzašao na nebo, sjedi s desne Otcu, i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovo kraljevstvo neće biti kraja, i u Duha Svetoga, Gospodina i Životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu ispovijedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, iščekujemo uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Braćo i sestre, nebeski Otac nam je u punini vremena poslao svoga Sina i u njemu nas obdario Božjim sinovstvom. Zahvalni za taj dar uputimo mu svoje molitve. Gospodine, Ti si se po Kristovu rođenju nastanio nama i dao smisao ljudskoj povijesti. Obnovi svoju crkvu jakošću svoga duha, da svim narodima vjerno svjedoči ljepotu Tvoje blizine, molimo Te. Papo našeg Franju i sve pastire crkve, rasvijetli svojom istinom da umiju izgrađivati i čuvati Kristovsko lice crkve, te se proročkom hrabrošću zauzimati za vrednote evanđelja na dobrobit svekolikoga društva, molimo Te. Gospodine, usliši nas. Potiči, Gospodine, nosioce odgovornih služba u društvu, na odbacivanje sebičnosti i na traženje općega dobra, molimo Te. Gospodine, usliši nas. Blagoslovi Bože sve naše obitelji i učini ih otvorenima Tvome daru života, molimo Te. Gospodine, usliši nas. Okrijepi pouzdanjem u Tebe, braćo i sestre, koje nas prate preko televizijskog prijenosa, a trpe u bolesti, osamljenosti i starosti. Daj da u našoj kršćanskoj brizi i ljubavi prepoznaju Tvoje milosrdno lice. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Nama okupljenima na ovo slavlje daj da božansko sinovstvo koje si nam u Kristu darovao vjerno živimo nasljedujući put evanđelja. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Braćo i sestre, koji dovršiše svoj zemaljski hod, uvedi u radost nebeskog kraljevstva, molimo Te. Gospodine, usliši nas. Milosrdni Bože, utjelovljenjem svoga Sina u naše si živote usadio klicu neprolaznog života. Svojom mudrošću vodi naše korake putem koji nam je pokazao Krist Gospodin i dovedi nas u vječno zajedništvo s Tobom po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Tam na noću svjetlu
molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu svemogućemu. Primio Gospodin žrtvu iz tvojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Gospodine, posveti ove darove, rođenjem svoga jedinca Sina, koji nam pokazuje put istine i obećava život nebeskog kraljevstva, po Kristu Gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama. Gore srca. Imamo od Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svagdje zahvaljujemo tebi. Gospodine sveti Oče, svemogući vječni Bože, jer je po tajni utljejovljene riječi očima naše duše sinulo novo svjetlo tvoje slave. Dok u božićnom djetetu spoznajemo Boga, budi se u nama čežnja za nebeskim dobrima. I stoga s anđelima i arkanđelima, s prijestolima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom pjesmu tvoje slave pjevamo bez prestanka. Sveci, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kaleš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći:
uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kaleš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. O tajstvo vjere. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kališ spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jednu. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrše u ljubavi zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Josipom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usluše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih k svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavridimo biti sudionici vječnoga života, s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim prečistim zaručnikom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskom naukom poučeni, usuđujemo se i mi pjevati. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo Gospodina, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj joj mir, jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji neka bude sa svima vama. Pružimo mir jedni drugima. I
Evo Isusa, jaganjca Božjega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago svima pozvanima na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Vjerujem u te, klanjam ti se, uzdam se u te i ljubim te. Molim te da oprostiš onima koji ne vjeruju, koji ti se ne klanjaju, koji se u te ne uzdaju i koji te ne ljube. Dragi gledatelji, u Ludbreškoj smo župnoj crkvi Presvetoga Trojstva, čiji je prvobitan gotički izgled preoblikovan sredinom 17. stoljeća u ranobarokni. Radost nam se dogodi, Mesija se porodi. Radost nam se dogodi, Mesija se porodi. Betlemu vidimo, Mesiju vidimo, anđeli nas zovu, vidjet radost novu, vječni spas. Betlemu vidimo, Mesiju vidimo, anđeli nas zovu, vidjet radost novu, vječni spas. Svaki što imate, Isusu nek date, ali čistog srca žar, najdraži je njemu dar. Ali čistog srca žar, najdraži je njemu dar. Hitro se spremimo, k Betlemu krenimo, hitro, hitro, hajmo, dare svoje dajmo Mesiji. Hitro se spremimo, k Betlemu krenimo, hitro, hitro, hajmo, dare svoje dajmo Mesiji.
Pomolimo se. Gospodine Bože naš, smjerno te molimo, djelovanjem ovog otajstva očisti nas od zlih sklonosti i ispuni nam želju za spasenjem. Po Kristu Gospodinu našem. Uvjeren sam, braćo i sestre, da ste u ovom svetom susretu s Gospodinom novorođenim uz melodije lijepih božićnih pjesama i molitvama napunili duhom akumulator svojih duša. Naročito vi, dragi bolesnici, starci, koje svakodnevno pritišće križ bolesti i starosti. Budimo sigurni da je Emanuel Krist uvijek s nama i uz nas. S ovim mislima i željom opraštamo se od vas. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Blagoslovi vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Bogu hvala. U godini milosrđa Papa Franjo nam poručuje: živjeti milosrđe naša je prisutnost za drugoga. I mi smo danas, dragi gledatelji, bili za vas. 7. siječnja možete pratiti arhijerejsku božićnu liturgiju iz Hrama Preobraženja Gospodnjeg u Zagrebu. Naše uključenje je u 9:28 na prvom programu. Sljedeće nedjelje, na blagdan Krštenja Gospodinova, vodimo vas u Baranju, u Bilje. U 10 smo na prvom. Još jednom, sretna vam i blagoslovljena Nova godina. Srećan pozdrav iz Ludbrega.